Kulturno-umjetničko društvo Rudar Lukavac nastoji da folklorne vrijednosti kao i tradiciju običaje našeg naroda svih ovih godina sačuva kao jednu opću riznicu nacionalne kulture i umjetničke baštine, te da se spriječi odlazak folklora u zaborav. Široka lepeza djelovanja društva, a prema mišljenju mnogih stručnjaka na ovom polju, spada među najrazvijenija i najbolja društva kako na području grada, tako i šire. Doseže visoke umjetničke vrijednosti, stoga je iz ovoga društva izrastao veliki broj afirmisanih profesionalnih umjetnika. Kulturno-umjetničko društvo Rudar od osnivanja do danas organizovao je razne manifestacije, a jedna od njih je i smotra folklora. Iz ovog društva ističu da su pripreme za ovogodišnju 16. tradicionalnu smotru nazvanu Treska uveliko počele, a svoj dolazak i učešće na smotri potvrdila sva predviđena kulturno-umjetnička društva. Naša smotra se nakon dužeg perioda pandemije i svega što nas je zadesilo održava u starom terminu, odnosno 25. juna 2022. godine s početkom u 20 sati na otvorenoj pozornici u Lukavac mjestu. Radujemo se tom druženju i očekujemo mnoge prijatelja, neki od njih su KUD Baranjski Šokci, općina Draž iz Hrvatske, Kulturno-umjetničko društvo u Ugrinovci iz Srbije, Kulturno-umjetničko društvo Litva Banovići, Kulturno-umjetničko društvo Modrački mornari Šerići, Kulturno-umjetničko društvo Devetak, Kulturno-umjetničko društvo Blaga iz Blagaja i naravno mi kao domaćini Kulturno-umjetničko društvo Rudar Lukavac te naši prijatelji iz Etno benda. U proteklom periodu društvo se vrijedno pripremalo kako bi smotru organizovali na vrijeme, ali kako bi se široj javnosti predstavili sa uigranom koreografijom. Smatraju da su ovakve smotre lijek za dušu, te pozivaju sve građane grada Lukavaca da prisustvuju smotri i nahrane svoju dušu. Sve učesnike ovogodišnje smotre zainteresovani će imati priliku vidjeti i u tradicionalnom defileu kroz centar Lukavac mjesta. Defile učesnika će se održati u 19 sati i 30 minuta i ovom prilikom pozivamo sve sugrađane, prijatelje i poznanike da posjete našu smotru i da uživaju u našem predstavljanju. Iskreno se nadamo da ćemo se predstaviti u najboljem svjetlu i da ćemo vratiti naše smotre i naša druženja onako kako je to bilo i prije pandemije i da ćemo se ponovo svi družiti. 16. internacionalna smotra folklora Treska Lukavac 2022. Kulturno-umjetničkog društva Rudar će biti održana u subotu 25. juna sa početkom u 20 sati na ljetnoj pozornici, odnosno na poligonu osnovne škole Lukavac mjesto.